Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video. Ovaj put u dugo očekivani Draw My Life, u kojem ću vjerojatno otkriti više o sebi kroz crteže nego što bih mogao gledajući u kameru. Vratimo se malo puno unatrag i krenimo iz početka. 23. travnja 1990. godine došao sam na ovaj svijet u obliku malog smrežuranog krumpira, ne znajući ni tko sam, ni što sam, ni što mi život sprema. Rođen sam u Primorsko-goranskoj županiji, točnije u Rijeci, a odrastao sam u malenom mjestu zvanom Bribir. Za one koji ne znaju, to je mjesto smješteno između Crikvenice i Novog Vinodolskog. Odrastao sam okružen najdivnijim majmunčićima koje najviše volim. Mamom, tatom, bratom, bakom i djedom. Naša kuća sastoji se od prizemlja, gdje smo živjeli brat, mama, tata i ja, a na katu su živjeli baka i djed. Najranije sjećanje iz djetinjstva koje imam je trenutak kada me mama držala u naručju i prvi put me odnijela van i stajali smo na terasi. Sjećam se da mi je sunčeva svjetlost strahovito smetala i zaslijepila me. Isto tako sjećam se da sam gledao prema susjedovom vrtu, koje je bilo prepuno nekakvog povrća. Ne znam točno čega, ali bilo je zeleno. Ok, ulazim previše u detalje. Odrastajući, mogu reći da sam bio jako sretno i zaigrano dijete. Pomalo nepredvidivo. Znao sam raditi svakakve spačke i izluđivati roditelje i brata, ali voljeli su me bez obzira na sve jer to im je posao, jel? Sjećam se i svoje prve slomljene kosti. Dogodilo se to u vrtiću. Penjao sam se s prijateljem na tobogan, noga mi je zapela za stepenicu i pao sam. Laktom sam udario u kamen i iste sekunde počeo plakati. Denis curica. Sjećam se i rengenske snimke svog lakta. Lome podsjećano slovo M. Brat Milan se zezao da to označava njega jer je kao telepatskim očima prizvao moj pad. Volim svog brata jer je čudan, baš kao i ja. Nakon vrtića krenula je osnovna škola. U prva 4 razreda bio sam glavni. Prava dvorska luda, svih sam nasmijavao glupim izrazima lica i šalama. U 5. razredu počeo sam se polako udaljavati od školskih kolega. Imao sam osjećaj da sam stariji od svih i da se ne uklapam u njihovo društvo. Rekao bih da su to bili prvi simptomi nečeg što me zadesilo kasnije u životu. Ali postojala je jedna osoba s kojom sam odmah postao jako blizak, a to je Jasmina, moja najbolja prijateljica. To prijateljstvo je ostalo čvrsto i do danas. Vjerojatno se sjećate, pričao sam o njoj. To je ona koja je morala skočiti u provaliju. Bio sam vrlo dobar učenik i nikad nisam učio. Učiteljica je često roditeljima govorila da bih mogao biti odlikaš kada bih samo malo zagrijao stolicu, ali to jednostavno nisam, nije mi se dalo. Rađe sam dane provodio sam, igrajući video igrice, slušajući glazbu i razmišljajući o višim silama. Ne znajući da mi upravo viša sila planira uzeti nešto neprocjenjivo. Osobu koja je bila oslonac cijeloj obitelji, mog djeda. Mogu reći da je to bio prvi veliki šok kojeg sam doživio kao dijete. Sjećam se iz provoda. Posljednjeg sprovoda na kojem sam bio, jer svaki idući bio bi previše. Bio je to težak period za cijelu obitelj, posebno zato što je u to vrijeme moj tata plovio. Morao sam brinuti o mami i baki. Ok, volio sam misliti da se brinem o njima, iako su se one zapravo brinule o svima nama. Prelaskom u srednju školu, demoni u glavi nisu jenjavali. Imao sam par osoba s kojima bi nakon škole išao na kavu, ali sve je to bilo površno. Nisam bio prisutan. Vrijeme kod kuće provodio sam zatvoren u sobi. Uz to što sam slušao glazbu, sada sam je već i komponirao. Počeo sam pisati svoje prve stihove i pjevati. To su bili radovi koje smo slušali samo zidovi moje sobe i ja. U tom periodu pala su prva zaljubljivanja i prva prava veza. Bio sam tako važan. Ali mi se slomilo srce. I to nije bilo posljednji put, no o tome neki drugi put. U jednom trenutku našu kuću napustio je još jedan član obitelji, moj brat. Zbog faksa preselio se u Opatiju, a nakon faksa otišao je živjeti u Zagreb. Ostali smo samo baka, mama, tata i ja. Bližio se moj 18. rođendan. Veliki dan, postajem punoljetan. Proveo sam ga kod kuće. Par godina poslije počeo sam se intenzivnije baviti glazbom i pisati tekstove. Počeo sam intenzivnije snimati ta ista djela koja sam naposljetku počeo objavljivati na društvenim mrežama. Naravno, glavna platforma bila mi je YouTube. Ništa čudno. Trud se itekako isplatio. Sve veći broj ljudi na ovaj ili onaj način dolazili su do mojih radova i podržavali me. Mogu reći da je jedan od većih uspjeha bio trenutak kad su moju pjesmu, koju sam posvetio prijatelju kojeg su roditelji izbacili iz kuće nakon što im je rekao da je gej, portali proglasili prvom hrvatskom gej himnom. Sreća u nesreći. Godinu dana poslije, RTL je snimao reportažu o meni gdje sam najavljivao svoj prvi album, točnije EP. I tad je uslijedio najgori period u mom životu, čije posljedice osjetim i danas. Mjeseci su prolazili, a ja nisam vidio izlaz. Gubio sam osobe kojima sam prerano dodijelio titulu prijatelja, a nekima i mnogo više. Nisu razumjeli.
U tom trenutku napustio sam svoju najveću ljubav, glazbu. Zaključao sam sve pjesme i spotove koji su bili objavljeni na YouTube-u. Jako malo detalja se sjećam iz tog perioda života. I bolje. Oporavak je krenuo onog trenutka kad sam napokon, nakon 2 godine, odlučio sjesti pred kameru i kad sam progovorio. Tad ste polako krenuli dolaziti vi, gledatelji, jedan po jedan. Svojom podrškom i pozitivnim komentarima uspjeli ste izmamiti osmijeh na moje lice i na tome ću vam biti zahvalan do groba. Svakim novim videom počeo sam vam davati sve veći i veći dio sebe, a vjernim gledanjem i praćenjem mojih internet ludosti, vi ste meni vratili mene. U kolovozu 2016. godine otišao sam na prvi meetup koji je bio organiziran u Zagrebu i nisam mogao vjerovati koliko vas me tražilo zajedničku fotografiju, potpis, a srce je postalo veliko kao kuća kad ste mi donijeli čokolino. U tom trenutku znao sam da smo postali zajednica i nakon dugo vremena osjećao sam se sretno, uistinu sretno. A sada, u 2017. godini, živim i radim u Zagrebu. Često vas sretnem na ulici ili na autobusnoj stanici. Znate koji ste. I taj susret popravi mi loš dan. Još uvijek imam tu i tamo loše dane, ali uz vašu ljubav sve sam snažniji. Nadam se da ćemo i dalje ostati zajedno, jer bez vas ne bi bilo ni mene. A volim postojati. Hvala vam na gledanju i hvala vam što postojite.